A dobro, možemo i ovako malo na suho. Da. O! Jedan nas izvolitelju, gdje sam snimao najljepši san. Male kućice te, još me sjećaju sve. Tu sam ostal i ostal trnjan. Svoju mladost smo svu sretno proveli tu, danju lutali kroz Dolnji grad, da bi čim padne mrak pošli na Gornji grad, svoje tajne mu otkrili tad. Zagreb je najljepši grad, prva ljubav je u srcu mom, baš kao prijatelj drag, vjerno prati me na putu dom. Zagreb je najljepši grad, s njim u srcu se ostaje mlad. I kroz noć i kroz dan pjevam sretan jer znam da moj Zagreb je najljepši grad. Rijeka Sava je tu, jedan nasip uz nju, gdje sam snivao na... A ćemo nešto Hvala brže. Lijepa. Imamo nešto brže. Može. Može. Ja radije volim... Ona voli džajv. Ja volim džajv.